Kulturno-umjetnička udruga Mos Orgata ove godine slavi 65 godina od svog osnutka, ali i stogodišnju obljetnicu prve amaterske kazališne predstave. Dakle, kulturno-umjetnička udruga Mos Orgata osnovana je davne 1954. godine, znači ove godine slavimo 65 godina postojanja. Djelujemo u dvije sekcije, to su dramska i folklorna. U folklornoj sekciji pleše se u tri uzrasta, mališi, znači neka vrtićka djeca i rani razredi u školi, neka srednja sekcija od 10 do 14 godina i najstariji od srednjoškolci i naviše. Dramski dio udruge također je aktivan, te su do sada ostvarili zapažene rezultate. Glumimo predstave, odnosno izvodimo predstave iz političke prošlosti. Prije 10 godina smo se malo prebacili na suvremene dramske tekstove u suradnji s našim redateljem glumcem iz Hrvatskog narodnog kazališta iz Splita Trpimirom Jurkićem. Dobitnici smo brojnih nagrada, razno razne uspjehe smo ostvarili. Evo, samo ove godine smo predstavljali Splitsko-dalmatinsku županiju na tri državne smotre. Za nešto manje od mjesec dana, točnije 15. prosinca, udruga obilježava dvije važne obljetnice. 100 godina od prve predstave te 65 godina djelovanja udruge. Dakle, 15.12. 15. prosinca u 17 sati 30 minuta u hotelu Plaža u Omišu držat će se obilježavanje dvije važne obljetnice. To su 100 godina od prve kazališne amaterske predstave u našem selu Gata. Bit će promocija monografije koju naša sumještanka Nikolina Radmilo Pivčević piše o prošlosti, odnosno događanjima, nagradama, gostovanjima i svemu onome bitnome što se događalo proteklih 100 godina u našem selu i u radu udruge. Uglavnom, mene je pripala čast kao članicu kulturno-umjetničke udruge Mosor iz Gata da se pobrinem da monografija 100 godina amaterskog kazališta u Gatima izađe na vidjelo. U suradnji sa izvršnim odborom, oni u stvari predstavljaju urednički odbor za ovu knjigu. Ja sam krenula u prikupljanje materijala, što se naravno odnosilo na stare fotografije, na stare članke, na rukopise naših predstava i do naravno ovih modernih vremena i digitalne fotografija i svih ostalih materijala. I to je već trajalo nekoliko mjeseci i sastojalo se sve skupa od opsežnog rada i suradnje sa starijim članovima KUD-a. Tu posebno moram istaknuti i dugogodišnjeg tajnika našeg društva, a to je gospodin Luka Kovoza, koji je zaista puno meni pomogao da prebrodim probleme i poteškoće onog vremena kojem ja naravno nisam svjedočila. To je bilo od samih početaka osnutka naše udruge, a to se odnosi na neke 50. 60. 70. godine. Svojim trudom i zalaganjem udruga je do sada ostvarila brojne uspjehe, a skorašnje obljetnice dokaz su kako se upornošću puno toga može postići.